Lijep pozdrav, dobar dan svima. Otvaram 14. sjednicu gradskog vijeća na današnji dan, 30. rujna. Sve vas lijepo pozdravljam. Na početku današnje sjednice, kao i svaki, krećemo sa aktualnim satom. Za današnji aktualni sat redom su se prijavili gospodin Josip Štefanac, gospodin Đuro Mihajlović, Ivica Barište, Marin Koradočar. Pa možemo onda tim redom i krenuti. Gospodine Štefanac, izvolite. Srdačan pozdrav vama vijećnicima, gradonačelniku, vama gospođo predsjednik i medijima da kako radiju i video koji nas prate. Ja imam ovako jedno pitanje od predstavnika OPG-a. Traže mogućnost da li se može odrediti mjesto za prodaju njihovih proizvoda u negdje u centru Slunja. Jedan od prijedloga je taj kod parkirališta nasuprot kafe bara Leo, onaj dio, mali dio što je ona 4 parkirna mjesta. Da li se to može njima dozvoliti? Oni imaju zakonsku osnovu da mogu prodavati svoje proizvode na mjestima gdje to dozvoljava grad, čini mi se, ili već nadležna institucija. Druga stvar, ili drugo pitanje, to bi, što se to događa sa našim poslovnim prostorima u ulici Braće Radić, da se zatvaraju i da nemamo više tamo nikoga, i zašto se događa? I treće, možda najvažnije, to je da sam, ili hoću pitati, je li istina da smo odustali od financiranja iz EU fondova oko 2,5 miliona eura u sljedećih 5 godina da se saniraju vodovodi, kanalizacije, izgradnja novog vodovoda, izgradnja pročistača i ne znam. U tome je navodno trebao grad učestvovati sa 10% ili oko 5 miliona i htio bi da mi neko na to, par gradonačelnik ili neka od institucija, da mi se odgovori. Hvala. Hvala vama. Pitanja su bila općenita, evo tko smatra da bi mogao dati odgovor. Načelniče. A što se tiče prodaje ovih OPG proizvoda njihovih i mjesto gdje bi oni to htjeli, mislim da tako se samo mjesto ne može odrediti. Znači mora se dogovoriti i vidjeti da li dole da se uopće to stavi. Ja ne vidim momentalno takvog rješenja. Oni imaju svoje mjesto, mogu ako žele ovim danom, ne ondje, nego mogu na tržnici i ne moraju biti dole baš skroz nisko, mogu biti gore. Znači tržnica ima mjesto gdje se to može prodavati. Što se tiče naših poslovnih prostora, tu je došlo do otkazivanja određenih poslovnih prostora, nema momentalno zainteresiranih. Koliko ja znam, nema zainteresiranih. Sada će biti otkazan prostor, navodno, i od gospodina Vukovića. Jedan ili dva poslovna prostora biti će zauzeta. Bit će zauzet ovaj poslovni prostor od ove cvjećarnice što je bila Lorene. Oni su otkazali i taj poslovni prostor je zainteresiran Croatia osiguranje. Taj poslovni prostor ćemo vjerojatno iznajmiti. Što se tiče poslovnog prostora gdje je bio stambeni, to ćemo isto također ih iznajmiti, a ovi dole prostori momentalno nema zainteresirani. Što se tiče odustajanja od EU fondova i ne znam, to nije istina, tu ne možemo na takav način ni komentirati. Ima jedna istina, a to je da smo mi odustali od jednog kompleta, odnosno što je EU tražio kod nas, onda i gospodin Pavlišić je to uključen bio za sve projekte. Oni su tražili da svi projekti u infrastrukturi u gradu Slunju budu u jednom kompletu i da mi ćemo moći dobiti za izradu dokumentacije, ali to do 2016. 1.36. Mi smo u početku, odnosno gospodin Pavlišić je to prihvatio i u početku su oni to išli na to. No sada smo prije tjedan dana, koliko ima, da je došao gospodin Pavlišić i došao je tog dana i projektant gospodin Jurić, koji je danas bio ovdje, da bi mi mogli od EU fondova ostvariti sredstva u iznosu od 4 milijuna i 200 tisuća kuna. Mi do 30.6.2016. godine bi morali imati sve
građevinske dozvole gotove, znači da bi mogli već kandidirati se za izgradnju. Zaključak je bio moj osobno i mi smo razgovarali to na tom sastanku, ja i gospodin Jurić i Dragan Pavlišić i Viktor, ja osobno sam bio protiv jer Europska unija uvjetuje, ukoliko ne izvršimo to, ne dobijemo građanske dozvole, ali za sve projekte koji su planirani, znači njih nije 12, ne, čak možda i više, ne znam točno koliko ih je, ukoliko samo jedan ne izvrši, ne dobijemo građansku dozvolu, moramo vratiti sva sredstva koja bi oni nam planirali. Znači mi bi povukli od njih možda 4.200.000 kuna, sami bi morali dati oko 800.000 kuna, da bi to bilo realizirano, mi to vjerojatno bi mogli povući, ali smo procijenili da do građanskih dozvola sigurno svih ne bi došli. Prvo što se pojavio jedan veliki problem, a to je sliv D koji se radi, projektna dokumentacija se krenula u izradu već možda 3-4 godine, mislim do 2010. i 2011. Prošli tjedan smo dobili obavijest od Ministarstva zaštite okoliša da se vraća na početak. Znači, ne može se ići tamo kud su oni planirali, kud je planirano do sada, vidite, nakon 2 ili 3 godine vraćeni na početak i taj sliv D nema nikakvog dokumenta, a mislilo se da imamo već neke dokumente. Znači ništa, kreće se od nule. Ponovo projektant mora ići na teren, znači vidite, to je, bih rekao, jedan projekat koji je već bio pri kraju i on je zastao i vraća se na početak. 2 godine se radilo na njemu, na kraju ništa. Ja ću vam napomenuti još jedan projekat koji se sada momentalno radi, a to je šetnica preko mosta, preko ovaj most preko i šetnica preko Korane. Tu je bilo došlo već do izrade glavnog projekta, dobili smo grad lokacijsku dozvolu, dobili smo i vodnopravne uvjete, dobili smo sve, poslali smo da ponovo na vode da nam odobre, da nam daju pravo građenja, oni su vratili natrag i rekli ovako: šetnica ne može se raditi ni most bez cijepanja parcele, čestice parcele, znači moralo se parcelirati čestica da bi se moglo to raditi. Što je najgore, oni to vraćaju opet natrag. Znači, da bi mi mogli doći i biti sigurni da će se ići u te projekte, moramo biti uvjereni da ćemo mi sve projekte moći doći do građevinske dozvole. Mi smo i sada, je gospodin Jurić bio tu kod nas i u gradskoj upravi, zaključka i sada stojimo iza toga da to ne možemo garantirati, a da bi se to moglo riješiti, da bi se to riješili, provukla ta sredstva, ako ne vratimo, ako ne ispunimo samo jedan od tih građevinskih dozvola, samo jedan od projekata, moramo vratiti 4.200.000 kuna. Znači, Europska unija, ona to uvjetuje. Mi bi te novce lako mogli potrošiti, ali odjednom 2016. godine vratiti, a vjerojatno bi morali jer evo ga, projekat Sliv D stao, evo sad je bio projektant kod mene, idući tjedan ćemo morati možda nešto napraviti ponovo i mora početi od početka. Evo to je razlog zašto smo mi odustali, ali to nije odustajanje projekta. Mi smo donijeli odluku i zaključak je takav, ja osobno sam donesao odluku da ne bi išao u to, to je preveliki rizik, tada treba vratiti 4.000.000 kuna, mi to ne bi mogli vratiti tada, a po 200-300.000 kuna kad treba platiti koji projekat, to bi se moglo i odmah bi se potrošilo. Mi idemo i dalje u te projekte, znači nesmetano, ja se nadam da ćemo mi uspjeti ta sredstva pojedinačno, a ne tako zajedno, nego parcijalno, da ćemo riješiti, da ćemo doći do sredstava, isto kao i ovo što oni nude, da će svaki projekat biti sufinanciran od Europske unije, manje više svi projekti se sufinanciraju, a kako koji projekat dobimo, tražit ćemo izvođača, odnosno investitora koji bi nam to mogao isfinancirati. Ja mislim da je ovo bolje rješenje, već sada imamo jedno rješenje, znači skoro pola od tog ukupnog iznosa koji je predložen za tu, mi sada već ulazimo u to i vjerojatno će biti idući tjedan, ako ne još ovaj, odobren, tako da vodovod Slunj Veljun, koji je isto u sastavu tog sklopa, on ide pojedinačno i sredstva su isto tako vjerojatno nađena. Evo, tako da to nije odustajanje, nego ćemo ići parcijalno. A Europska unija je samo počela sa svojim projektima, tako reći nije ni počela dodjeljivati, tako da će tu biti ponuda koliko god hoće. Hvala lijepo, gradonačelniku. Gospodine Mihajlović, vaše pitanje, izvolite. Hvala lijepo. Lijep pozdrav svim prisutnima. Imam nekoliko pitanja za
gradonačelnika ili upravu. Prvo radi se o ovom mostu na Korani koji je voda odnijela poplavom. Što je s njim, jel se radi, kakva alternativa ili neka mogućnost zamjene nekakva prelaska. Drugo pitanje je malo detaljnije o ovom cjevovodu Slunj-Veljun. I treće pitanje, radi se o ovim provalama u pravoslavnu crkvu na Veljunu, devastaciji i devastaciji spomenika na Veljunu. U nekoliko navrata je spomenik devastiran. Je li ima nekih informacija, je li što pronađeno i medijski koliko je to popraćeno od stranica radio, od stranica grada, radio Slunja i tako nisam nigdje vidio policijske uprave Karlovačke. Što se tiče mosta Veljun, u kontaktu sam sa županijom, to je županijska cesta, županijski most. Oni su poslali vojsku, vojska je bila dole na mjestu. Informacija je takva da su vješli na to da bi se stavili za konto. Mislim da nešto je zastalo oko toga i čini se da je vojska, bar kako sam ja dobio obavijest, momentalno nema takvog pontona i da li je došlo do kakvog rješenja, mi ne znamo. Znači, to je županija, ja sam se čuo sa njima, oni su to predali cestama, ceste su momentalno u problemima. U Karlovcu, oko Karlovca ima na 100 mjesta, barem kažu, proklizavanja cesta, tako da i među ostalog najveći vjerojatno je problem taj most, ali u županiji su sad navodno, evo jučer sam malo kontaktirao, rekli da bi oni sad morali pokrenuti, ako ništa drugo, pokrenuli pravi projektnu dokumentaciju za pravi most. To će vjerojatno potrajati, znači bez pontonskog mosta bilo kakvog neće biti rješenja dok se taj pontonski most ne napije. To je što tiče pontonskog mosta, ja toliko informacija jer je most u županije, županija je u tom dijelu, kaže, aktivna, rade, e sad dok će to stići i kad će to stići, to ne znam. Ja znam da je problem, ali evo, mi momentalno tu ne možemo ništa. Oni su zaštitili s jedne i druge strane, mi sam bio na mostu dole dva puta, zaštitili su sa kamionom pijeska da neko ne bi zaletio se. I to tako stoji. Kažem, vojska je bila već u dva navrata, nama su javili da je vojska dole, ja sam išao dole, nisam ih našao, oni su već otišli ili su nešto. Bili su, da. Da. Da, to je godinama zapostavljeno. Područje Slunji, ovaj most je u prije dvije godine županijska uprava za ceste vršila popravak, sanaciju. Nažalost, to je i za laika rađeno pogrešno. Dolje ti nosači, upore i sve to nije uopće dirano, znači to je slabo bilo, to nije bilo ni ukopano u vodi, nego je samo sa strane su bile ukopane, te su sada i ostale, ono na sredini i najveći dio toga gore postavljene samo te grede kud se prelazi autima, znači jako loše napravljeno, utrošeno, ljudi koji nešto više znaju o tome i dosta novca, znači upola više da se da, to moglo se i to sanirati, ali vjerojatno nije bilo ili novca ili dobre volje da se to napravi. A što se tiče projekta, projekat je trebao, takva su saznanja bila da je trebao biti rađen već prije 3 godine, 4, da je trebalo krenuti u izradu, tako da se most neće praviti. U prvoj soluciji je bilo nekih naznaka da bi se cijeli onako drveni most mogao napraviti, što bi bilo najpovoljnije i najkvalitetnije i najjeftinije, jer ipak gradnje jednog betonskog mosta za ono područje i veliki novac, jasno, i koliko je isplatio, to je drugo pitanje. Tako, s druge strane, i taj most nije ni, znam da je to bilo vrijeme poplava i svega, ali nije ni malo medijski popraćen, ni na stranicama grada, nema informacije o tome, ne znam je li Radio Slunj objavio da se to dogodilo uopće, koda jednostavno voda ga odnijela i nema ga više, tako da... Hvala gospodine Mihajlović. Dobro, što se
tiče cjevovoda, svom veljom, ja vas mogu izvijestiti da sam u nekoliko navrata bio u Hrvatskim vodama i sada je to došlo do finalizacije. Znači, Hrvatske vode su nam sada odobrile taj cjevovod. Odobreno nam je, znači, sredstva su nam odobrena za cjevovod i za rekonstrukciju crpne stanice. Znači, u tom dijelu još je u tom projektu i izrada bazena na Tatar Varošu gdje se mi kanimo spajati sa općinom Cetingrad, s tim da je to od općine Cetingrad projekat, ne naš, ali u zajednici je rješavan u paketu. Znači, oni imaju svoje obaveze, mi ovo dvoje, mi imamo oko 18 milijuna kuna sa PDV-om, govorim iznos toga. To je sada otišlo u banku, znači taj prijedlog Hrvatskih voda dostavljen je banci i sad bi banka trebala to ovjeriti i obavijestiti komunalac, odnosno grad Slunj, da se dođe do potpisivanja ugovora. Kad to dođe, mi ćemo biti izvješteni. Ja vjerujem da sada ne bi trebalo biti problema, barem što sam ja dobio informaciju u vodama i rekli su da je to 99,9% sigurno. Ali evo, nikad dok se ne potpiše, ne možemo garantirati. Što se tiče provale u crkvu, mi smo bili jučer, ja i načelnik policije, gospodin koji je jučer došao ujutro, ja nisam pojma imao o tome, našao me zamjenik ovog predsjednik mjesnog odbora, gospodin Saštivnjaka, kako mu ime, došao je tu i otišao je u policiju i onda smo dogovorili, u 3 sata smo se našli, ja načelnik, i dole je bilo okupljeno oko 20-30 ljudi. Došao je i gospodin Kosanović iz Krnjaka koji je kaže za zastupa srpsku zajednicu u Karlovačkoj županiji i bio je pop iz Vojnića, gospodin Željko. Tu smo došli do konstatacije da je u crkvu provaljeno i da je onaj zvono, ono od 200 do 300 kila, koliko je bilo teško, srušili su ga od ozgo sa kata, dole na onu ogradu, ogradu su slomili i u tog momenta kad je to palo dole i neko se tamo u onoj kući pojavio, palio svjetlo, oni su počeli bježati, uletili su u kombi, jedni tamo desno, ovi što su išli sa kombijem, srondali su se dole u onu provaliju gdje je cesta se provalila. Znači, uhvaćeni, sami su se uhvatili, mada još nisu, ali se zna tko su, mada policija nije htjela govoriti ništa jučer, oni imaju sve podatke o kombi je dovežen tu policijsku postaju, a prije toga su bili dole i otkinuli su onih nekoliko onih ploča na spomeniku. Čudi da niko nije ništa javio, dojavio, bar da je neko čuo, i rečeno je da ako neko išto dozna sumnjivo da bude, nek zovu 112. Niko ništa nije javljao, mi nismo znali ništa do, ja osobno do jučer, ali nismo znali do, s tim da ja sam rekao gospodinu Kosanoviću, jer tu tamo je bila jedna gospođa koja je govorila da su oni uplašeni, da se plaše, ja sam rekao da po ovome kako je sada, bitno je da mi nismo došli dole do konflikta između po nacionalnoj osnovi. Znači, mi smo tu vjerojatno u dosta korektnim odnosima. Ja osobno sam bio u tri navrata već na Veljunu, odnosno Šljivnjaku. I bitno je da nije na toj osnovi. Sada zna se ko su, to su Romi koji su to napravili. Čak su nađeni tamo računi da su oni tu svoju sirovinu prodavali tamo u Karlovcu, imaju imena i prezimena na tom računu ko je prodavao. Ali kažem, policija je ta koja će dovršiti istragu i dobit će izvješće predsjednik mjesnog odbora, točno izvođači tih. I od prve devastacije koja je bila prije 15 dana, javljeno je policiji, da, baš preko 112 javljeno je tako da ostane zabilježeno. I ništa, nešto da se te istrage, radnje su rađene, čak na vijestima policijske uprave Karlovačke, gdje se evidentira na stranicama njihovim, gdje svaki događaj, provala, krađa i sve, ništa nije. Ni prošli put kad je to bilo, ni sada nema jedne informacije o tome, je li to se stvar policijske postaje ovdje ili policijske uprave u Karlovcu. Ja to ne znam, ali smatram da takve informacije trebali biti ostati zabilježene na stranicama nadležne ustanove, tako da
jer spomenik sad u potpunosti devastiran, tu je bilo nekoliko stotina imena, to je, i ne znam na koji način se to uopće može, može se ući u trag i onome koje je tada radio, kad je to prodano i sve, znači, takva se sirovina, to se ne može otkrivati kao sekundarna sirovina, to je zabranjeno i zakonom, tako da, ako se želi otkriti, ako se može, on postoje način i kako se to može napraviti. Jer sami ti lokovi bez suradnje u takvim mjestima gdje se otkupljuje sirovina nemaju puno, kako bih rekao, uspjeha, ne mogu imati ako ne mogu prodati. Ja koliko sam dobio informaciju, jučer dole, oni su tih ploča nekoliko je ostalo. One su tamo, kod, na Verjunu, tražili su da ih mi smjestimo ovdje neđe u grad, ja to nemam mogućnost da neko to čuva. To je bilo 60-ak ploča tamo od te legure. Sada je ostalo ne znam koliko. Ostalo je 5-6. Da, ne znam koliko, oni su, tako smo se dogovorili da će to ostati u crkvi, nemam vi kuda stiti. I zvono će, zvono je vraćeno u crkvu i tako da, evo, policija je dala obećanje dole, odnosno načelnik policije dao obećanje da danas, sutra kad se utvrdi točno, kad se dođe do tih ljudi, da će izvijestiti mjesni odbor o cijeloj radnji što se događalo i prvi i vjerojatno i drugi put. Vjerojatno su isti počinili. Da, isti su, vjerojatno. Hvala lijepo. Nastavljamo dalje sa vijećničkim pitanjima. U aktualnom satu, gospodin Barić, što sljedeći javi, izvolite. Evo, lijep pozdrav prije svega svim nazočnima. Pa, ja bi evo, gospodin Štefanac me pretekao, bio je prvi na aktualnom satu sa ovim pitanjem u vezi ovog projekta od kojeg smo odustali, a vezano za financiranje vodoopskrbe i odvodnje grada Slunja. Naime, evo, ja sam bio na nadzornom odboru komunalca, jučer je bila sjednica na kojoj je bilo više, više govora o tome. Pa mislim da sam dužan ipak malo iscrpnije izvijestiti javnost, a i prisutne vijećnike, znači o nekim činjenicima koje su tamo rečene na nadzornom odboru. Evo, bio je gospodin Katić, bilo je dosta razgovora o tome. Smatram da ovom odgovoru malo smo to preletili, ali mislim da bi se evo, trebali vratiti na to da objasnimo točno o čemu se tu radi. Naime, na predzadnjoj sjednici nadzornog odbora komunalca, koja je održana 17. lipnja 2014. godine, nas je direktor gospodin Pavlašić izvijestio o pripremi projektnog prijedloga za bespovratna sredstva EU. Znači, gdje se komunalac javio na poziv i natječaj i sastavljen je prijedlog za dobivanje bespovratnih sredstava u iznosu, tad je bilo planirano 80% vrijednosti investicija, ostatak financirano 20% se odnosio na grad Slunj i Hrvatske vode. Tražen iznos je bio 4 milijuna i 510 tisuća kuna, a obuhvaća, što je ovdje jako bitno, da možda da javnost shvati, a i mi svi ovdje, obuhvaća kompletno projektiranje u kojem je obuhvaćena vodoopskrba i odvodnja grada Slunja. Tad 17. lipnja je bila informacija da je prvi stupanj ocjenjivačkog tijela prošao i komunalac je čekao odgovor drugostupanjskog tijela koje se nalazi pri Ministarstvu poljoprivrede. Evo, jučer je bila znači ta sjednica gdje smo dobili informaciju da je komunalac u tome uspio. Znači, dosta se radilo na tome, evo, kao što vidimo, to je praktički cijelo ljeto su ljudi potrošili vrijeme da se to kvalitetno pripremi i kako nam je rekao gospodin Pavlašić, bili su stečeni administrativni uvjeti za financiranje bespovratnih sredstava. Znači, nakon korekcije samog projekta koje mislim da su to Hrvatske vode zatražile, ukupna vrijednost projekta je, evo ja tu imam materijal, vi tu nemate ovaj materijal od nadzornog odbora, ukupna vrijednost projekta je stala znači, na 3 milijuna 343 280 kuna, pri čemu je ukupan iznos potraživanih bespovratnih sredstava 2 milijuna 841 788 kuna. Znači, ovdje je bitno reći da je komunalac
bio od, mislim da od 88 tvrtki koje su se javile na taj ograničeni poziv, bio je 38. I upravo ovoga iskoristio je tu jednu prednost, znači samog razdvajanja te tvrtke koja se dogodila, da bi se uopće mogao kandidirati na takve vrste natječaja. Znači, da se ta tvrtka nije razdvojila, on uopće ne bi imao pristup takvim natječajima, kao ni ovom natječaju Slunj, Veljun i Inino. Znači, malo informacija zadnja, da pri tome se znači ipak se osigurava čak 85% sredstava. Znači, radi se o sredstvima koje se osiguravaju za pripremu natječaja za europske fondove, znači za pripremu projekata i sveobuhvatno planiranje vodoopskrbe i odvodnje grada Slunja, pri čemu se, ukoliko se to odradi, otvaraju se sredstva znači iz europskih i strukturnih europskih fondova u nekom iznosu od čak 56 milijuna kuna, koja je procjena, znači to je procjena sveukupnog koštanja samog izvođenja, znači ovoga cjelokupnog tog projekta vodoopskrbe i odvodnje grada Slunja. Znači, mi smo sad dobili informaciju, tu imamo u tim materijalima nadzornog odbora, smo dobili promemoriju sa sastanka održanog u gradu Slunju 23.9.2014. godine, gdje je iznešeno da je, na kojem su bili gospodin Jure Katić, gradonačelnik, gospodin Dragan Pavlečić, gospodin Damir Jurić, projektant tvrtke Hidro A i gospodin Viktor Smolić, voditelj odjeljka za razvoj, upravljanje imovinom i imovinsko-pravne poslove grada Slunja, gdje su isti, znači gdje su od strane grada je zaključeno da je veliki rizik u realizaciji projekta u zadanom roku zbog projekta, kao što je gospodin Katić rekao, zbog projekta koji se odnosi prije svega na sliv D, a koji čini vrlo važnu cjelinu aglomeracije Slunj. Tim pozivom, znači ovim pozivom i ovim prijavom ovaj projekt, se ta cjelina ne može izostaviti i zasmjeno rješavati. I uzimajući u obzir realno dugotrajnu kompleksnu situaciju prilikom izrade izmjena prostorno-planske dokumentacije, rješavanja imovinsko-pravnih poslova i sporost u rješavanju birokratskih aktivnosti, smatramo da je rok za realizaciju projekta vrlo upitan, to jest prekratak. Pa evo, ja sam bio, stvarno moram reći da sam bio razočaran time. Zašto razočaran? Takvim stavom grada. Razočaran zato jer je, znamo da je strategija Europske unije u ovom dijelu strukturnih projekata koje se odnose na vodoopskrbu i odvodnju, znači strategija sveobuhvatno planiranje. Zašto sveobuhvatno planiranje? Upravo zato da se izbjegnu ovakvi parcijalni projekti koji više su, ajmo reći, kako bi mi to rekli ovdje, naštokavanje jednog projekta na drugi. I problem je, kako je to i gospodin Pavlošić zaključio jučer na sastanku, problem je izbalansiranosti cijelog sustava. Pitanje je, znači, što ćemo mi na kraju dobiti s tim parcijalnim projektima. Ovdje se radi o jednom sveobuhvatnom prijedlogu projekta koji bi se planirao zajedno, ajmo to reći, centralno i balansirano. Znači, plan je bio sljedeći, da se raspiše javni natječaj, da ako se u to krene, da se raspiše javni natječaj za odabir konzultantske tvrtke. Zašto konzultantske tvrtke? Zato to na kraju krajeva predviđeno prihvatljivim troškovima tog poziva, jel, odnosno tom procjenom troškova pri tom ograničenom pozivu. Zašto konstantsku tvrtku? Zato mi, jasno je, nemamo znanja za provesti takav jedan sveobuhvatni projekt. I onda je jasno da smo morali takvim načinom izda se odabere konzultantska tvrtka koja bi cijeli projekt vodila i diktirala. Znači, bitno je naglasiti da onda mi u ovom dijelu ne bi bili sami i ne bi morali vjerojatno pojedinačno skakati po ministarstvima, traži dozvole, nego bi imali stručno vođenje od tvrtke koja je vjerojatno provela takve projekte. Evo, gospodin
Katić je spomenuo da Europska unija je samo počela dijeliti, počela s takvim projektima, nije sad to počelo, to je počelo već odavno, samo mi dosta kaskamo u tome. Evo, meni je žao da je ovakav jedan, da se odustalo od ovakvog jednog projekta. Mislim da je to jedan oportunistički i ono defetistički pristup. Mislim da je u to trebalo ući, jel zašto? Zato jer mi ćemo, ako znamo da će se vjerojatno Komunalcu kroz određeno vrijeme dogoditi organizacijske promjene i vjerojatno će komunalna tvrtka Komunala Slunj pripasti većoj Gradnji, a to će vjerojatno biti neka vid županijske tvrtke. Pitanje je uopće koliko će mi biti, odnosno Komunalac, koliko će biti autonoman uopće u donošenju odluka, ugovaranju takvih projekata. Znači, doći ćemo na ovaj problem, evo sad je gospodin Kaći spomenuo u vezi ovih ceste popravljanja, evo rekao je, veli, oko Karlovca na 100 mjesta je proklizavanje cesta, ceste ne mogu sve stići, znači vidimo prioritete, znači i u tom slučaju opet prioritet je Karlovac, nije prioritet tamo neko most na Veljuni i tako dalje. Bojim se da će se takva stvar događati i u ovom, i mislim da smo jednu šansu propustili koja prema predviđanjima gospodina Pališća nam se opet dogoditi možda za 6-7 godina. Eto, ja sam tamo samo htio konstatirati, to izvijestiti javnost, znači mislim da stvar ova ne prođe baš, jel ovoga, a da nema ipak malo... Ne možete. Imali ste priliku. Nije okej, ali neka korekcija, to je više sugestija na ovo pitanje. Ne možete na vješničko, ne komentar. Niti odgovor, niti mišljenje, ništa tog tipa. Vi biste to trebali znati. A ja sam ovdje, zašto je pročitao poslovniku rad gradskog vijeća da se može... Da se? Na vijećničko? Ne. Rješenje? Na vijećničko pitanje ne. To? Hvala lijepo. Gradonačelniče? Ja sam malo prije rekao, ja tu nemam šta posebno dodavati. Lako je sa strane govoriti, treba biti odgovoran i reći i kad malo razgovaraš sa projektantom, a ne treba ti ni projektanta, dovoljno je sam pogledaš što se dogodilo. Evo, ja vam samo taj jedan primjer kažem, a gospodin Pavlešić sad priča jedno, a samo priča drugo. Tamo se složio sa nama da mi nećemo izaći iz toga, da mi ne možemo to riješiti zato što je sam projektant predložio kakav način procedura doći do dokumenta. Mi smo, samo taj primjer sam napomenuo, Slim D1, to je samo to. Imali ste i prošle i pretprošle godine, moglo se tu svašta događati, svašta raditi, tražiti kakve dokumente. Nije se radilo. Ti kažeš, Europska unija je počela davno. Oni davno rade, ali ti projekata će biti koliko hoće, samo nećemo mi njih moći pratiti. Nismo mi ti koji smo, da je to grad Zagreb koji bez problema to može riješiti. Mi imamo svoje mogućnosti i naše mogućnosti takve kakve jesu. Ja sam, ne sam, nego razgovarao i gospodin Pavlešić i ja, razgovarali smo i Viktor i gospodin Jurić, ne možemo ući u to, ne možemo biti 100% sigurni da ćemo doći do svih građevinskih dozvola za sve jedan projekat. Dogodit će se da nećemo doći do pola od tih projekata do građevinske dozvole, zato što je to tako stanje. Ja sam samo taj jedan primjer naveo Sliv D1, evo danas je gospodin Jurić bio kod nas, postoji mogućnost da će se morati promijeniti prostorni plan, promjena prostornog plana grada Slunja, to je jedna druga procedura, znači, a do 30.6.2016. mi moramo imati sve dokumente, neizvedivo. Danas sam razgovarao da li ikako postoji mogućnost, mi bi se možda mogli javiti bili tamo da oni nam popuste i da danas se uključe ponovo. To nije izvedivo, a ovo sve dalje su naše želje. Ja bih volio ostvariti isto kao i vi, da dođemo do svih projekata i da ih sve odjednom ispunimo, da ih ostvarimo. Neće tako ići, ide onako kako mora ići. Mi ćemo ići morati parcijalno, jer mi ovako kako je oni zamislili sigurno ne možemo. Gospodin Pavlešić je to rekao da je cijelo ljeto pripremao. Što je pripremao? Gdje je došao sa pripremama? Sliv D1 je vraćen natrag na nulu, znači nije pripremio ništa. Lako je reći, ja sam kandidat, ja želim, ja pošaljem dopis i sve je to. Gdje su dokumenti, bilo koji dokument od toga? Nijedan ne. Lako je reći, ja bi ovo, ja bi ono, ja bi isto, što bi ja sve, Bože dragi. Ali ne ide tako kako mi hoćemo, nego ide onako kako želimo. Vidite, sad više nije 4.500.000, nego 3.300.000. Iz razloga što već je jedan projekat prošao, znači mi već idemo u realizaciju projekata kako ih možemo dobiti. A to da ćemo mi odjednom dobiti infrastrukturu cijelog grada riješiti u jednom paketu, a Bože dragi, ja volio vidjeti to ko bi to mogao napraviti. Gospodin Pavlešić.
Gospodine Bariću, zadovoljni? Ne, nisam zadovoljni, ne znam ili imam... Imate pravo komentirati, dati mišljenje. Ma, dobro, ja mislim da sam grad Karlovac nam je primjer da se to može, znači sveobuhvatno koji je puno veći od nas. Oni su dobar dio toga već napravili. Mi smo u očima EU mali i evo i sam taj poziv na taj projekt na uvjetuje se minimalno milijun, znači uvjetuje se da je potražen iznos minimalno milijun kuna. Znači upravo zato jer smo mi mali i želi se obuhvatiti projekte kako bi se mogli zajednički objedinjeno ići prema strukturnim fondovima EU. Opet velim, mislim da je šansa propuštena, mislim da je ovo rizik koji smo morali ići. Zašto? Zato je pitanje kad ćemo opet doći u takvu priliku da na jedan kvalitetan, ja opet ponavljam, jedan kvalitetan način isprojektiramo sve što nama treba u gradu Slunju. Opet ponavljam, jedan kvalitetan način i balansiran. Doći ćemo u situaciju da će, kad sve komunalne tvrtke riješe ove dijelove sa razdvajanjem, doći ćemo u situaciju da će se rješavati prvo veće stvari, a onda će doći mali na red. Mi smo bili u fantastičnoj situaciji da samim tim razdvajanjem tvrtke smo ušli u igru, da uopće možemo sudjelovati na takvim natječajima, dok još, ajmo reći, novci nisu podijeljeni, da mi ugrabimo taj svoj u okvirima ovih ovakve vrste projekata jedan mali dio, jer znamo da da veći gradovi da su to su stotine miliona kuna za izvođenje ovakvih projekata, a mi smo nemamo se zavaravati, to su nama ogromna sredstva, ali to su Europske unije, to nisu velika sredstva za Europsku uniju. Hvala lijepo. Ma mi ništa nismo postigli time što smo mi razdvojili komunalac ili... Znači ti nisi dobio sada stekao bolje uvjete zato što se razdvojen. Mi smo time samo zadovoljili zakonske norme koje su morali biti. To bi se sve isto dalje moglo raditi da smo mi zajedno i dalje u paketu, da je i komunalac i pa zajedno. Znači ovime nemaš, za fondove Europske unije nema razlike da mi sad prijavljamo i Lipu, i Lipa se pojavlja isto za otpad, za sve javlja se isto europskim fondovima. Znači jednako bilo da je u paketu i dalje komunalac bez Lipe isto bilo. Znači nije tu promijenilo, u tom dijelu se ništa nije promijenilo. Da li sad komunalac išao posebno ili Lipa posebno ili oni zajedno, potpuno sve je. Znači fondovi EU-a su nam na raspolaganju i mi ćemo to koristiti, ne treba sigurati da to neće ići tako. Neće ići u ovom paketu jer mi nismo za ovaj paket, to vas uvjeravam. A ko me razuvjeri, ja bih ga volio vidjeti. Uključite se svi, dajte svako svoj maksimum pa i dobit ćete svako nešto da možete nešto napraviti u tom dijelu. Ja bih volio da svako od vas kaže ja idem imam ovoga, bez prijatelja i strica nema ništa. Ovo sve drugo je priča i pričice, ako imate ikoga, dođite, dobijte jedan projekat, probajte reći, ja mogu ne isfinancirati, nego doći do dokumenta građevinske dozvole da idem sad uzeti jedan projekat samo prema Cvitoviću. Ova crpna stanica Cvitović i ribarska kuća. Dođite, samo taj riješite dokumenta da dođe građevinska dozvola, da nam bilo puno. Ali to je jedan najmanji projektić koji postoji, a evo čeka i on. Znači, a da ne kažem ove druge, a sliv D1, znate kada će doći naredno? Možda za 2-3 godine. A šta mislite za 18 mjeseci, Gogovi 20 mjeseci, ne rješimo, pa vratite 4 miliona i 200 kuna koliko je bilo po ugovoru kako je bilo na ljima. Lako je oni preuzeti sredstvo po 200 tisuća kuna kako bi oni pratili nas, kako bi dobili kako bi se kretalo to poslovanje tih izvadak tih dokumenata. Ali kad vidimo da na kraju ne ispunimo sve, a samo jedan projekat nek ne prođe, sa EU nema šale, morali bi vratiti 4 miliona. A odakle bi tada vratiti 4 miliona? Hvala lijepo. Gospodine Radoče, izvolite, vaše pitanje. Hvala, sve vas lijepo pozdravljam. I zanima me, tiče se Mrežničke ulice, da li grad ima u planu da se to asfaltira ili bar uredi koliko toliko nasipa, da ipak to nečemu liči. Hvala. Mrežnička je ulica, jedina ulica koja ima građevinsku dozvolu za sada i u planu je kandidiranja, znači gdje god bude bilo se moguće kandidirati, ići će se. U četvrtak idem u Zagreb, to će biti, ne znam, idem u sjedište fondova gdje se neka sredstva dijele, da li će biti da možemo prijaviti taj projekat, ne mogu tvrditi.
Za sada mi momentalno ga financirati sami ne možemo, znači bez takvog projekta i bez takvog investitora mi ne možemo. Mi se moramo bazirati upravo na ovo što smo do sada radili, znači isto kao i prvi poljski put, drugi poljski put, znači idemo na to. Jedine, kažem, jedina ulica koja ima građevinsku dozvolu i papiri su čisti, sa njom možemo ići. Nadamo se da će nešto, da se nešto tu dogoditi. A da li postoji mogućnost dok se to recimo ne riješi da se to bar malo nasipa nekakvim pijeskom ili nešto? Evo, baš jučer sam prošao kroz tu ulicu, to je užas, to je, ima rupa jako puno i zbilja onim ljudima ko tamo živi, nije baš ugodno se voziti po tome i... Predsjednik mjesnog odbora u Slunju je gospodin Renato Holjevac. On je u kontaktu, rekao sam ne samo on, nego svi predsjednici mjesnih odbora trebaju biti u kontaktu sa gospodinom Štefancem. Za takav dio treba se javiti Štefancu i on će to nas. Znači, grad Slunj ima isto te mjesni odbor kao i svi drugi i on ima, znači ja ne mogu pratiti da li je negdje gospodin Štefanac bio ili nije. Da li je bio na Veljunu, da li je bio na Štivnjaku ili u Prinišlju. Imaju predsjednika mjesnog odbora, nek se javi Štefancu, nasipat će ga sigurno. Znači, pokrpat će dok ne bude bilo, dok ne bude došlo do asfaltiranja. Ok, hvala lijepo. Hvala lijepo. Vama, ovime završavamo današnji aktualni sat i prelazim na konstatiranje broja gradskih vijećnika na današnjoj sjednici. Na današnjoj 14. sjednici prisutno je 12 od ukupno 15 gradskih vijećnika. Opravdano su odsutni Zoran Ivšić, Damir Vuković te Ivanka Markić. Nakon toga prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dobili ste na svojim mjestima jedan prilog koji ide uz točku dnevnog reda broj 16. Ima li potrebe za dopunom dnevnog reda ili kao ovakav od ukupno 19 točaka dnevnog reda možemo dati na glasanje? Ukoliko nema potrebe za izmjenom ili dopunom, možemo dati na glasanje. Tko je za da se ovakav predloženi dnevni red usvoji? Protiv? Konstatiram da je jednoglasno usvojen današnji dnevni red. Prva točka dnevnog reda je zaključak o usvajanju zapisnika sa 13. sjednice gradskog vijeća. Imali primjedbe na zapisnik sa prošle sjednice? Ukoliko nema primjedbi, možemo dati zaključak o usvajanju zapisnika sa 13. sjednice gradskog vijeća. Glasanje, tko je za? Protiv? Konstatiram da je jednoglasno usvojen zaključak o usvajanju zapisnika sa 13. sjednice. Druga točka dnevnog reda, razmatranje izvješća knjižnice i čitaonice Slunj o izvršenju financijskog plana za razdoblje od 1.1. do 31.12. prošle 2013. godine. Gospodin Nikola Živčić je ovdje, on je ravnatelj knjižnice i čitaonice Slunj, koji nam može obrazložiti, odnosno eventualno otkloniti neke nejasnoće oko materijala koji ste dobili za sjednicu. Izvolite, otvaram raspravu. Ukoliko nema pitanja i nejasnoća, zaključujem raspravu i dajem drugu točku dnevnog reda. Razmatranje izvješća knjižnice i čitaonice Slunj o izvršenju financijskog plana za prošlu 2013. godinu na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno je usvojena druga točka dnevnog reda. Hvala vam. Treća točka dnevnog reda, razmatranje godišnjeg izvješća o izvršenju financijskog plana Pučkog otvorenog učilišta Slunj za razdoblje 1.1. do 31.12. 2013. godine. Gospodin Živčić u ovoj ulozi kao VD, jel tako, ravnatelja Pučkog otvorenog učilišta. Izvolite, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem treću točku razmatranja godišnjeg izvješća o izvršenju financijskog plana Pučkog otvorenog učilišta Slunj za prošlu godinu. Na glasanje, tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno je usvojena treća točka dnevnog reda. Prelazimo na četvrtu točku, razmatranje godišnjeg izvješća zajednice športskih udruga Slunj o izvršenju financijskog plana za razdoblje 1.1. do 31.12.2013. godine uz obrazloženje.
predsjednik zajednice školskih udruga, gospodin Živčić. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem četvrtu točku na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno je usvojena četvrta točka dnevnog reda. Peta točka dnevnog reda, razmatranje izvješća knjižnice i čitaonice Slunj o izvršenju financijskog plana od 1.1. do 30.6.2014. godine. Ravnatelj gospodin Živčić je svo vrijeme ovdje, pa tako i zovu točku dnevnog reda. Samo titule mijenjamo. Izvolite, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem razmatranje izvješća knjižnice i čitaonice Slunj i izvršenje financijskog plana od 1.1. do 30.6. ove godine. Glasanje, tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno usvojena peta točka dnevnog reda. Pod šestom točkom dnevnog reda, razmatranje izvješća Pučkog otvorenog učilišta Slunj o izvršenju financijskog plana od 1.1. do 30.6. ove godine. VD ravnatelja Pučkog otvorenog učilišta Slunj, gospodin Živčić. Možda sad bude pitanja, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem šestu točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno usvojeno izvješće Pučkog otvorenog učilišta i tako dalje. Imate sve ispred sebe. Točka broj 7. Razmatranje izvješća zajednice školskih udruga grada Slunja o izvršenju financijskog plana također od 1.1. do 30.6.2014. godine. Otvaram raspravu. Jedino da vam dam malo vremena za listanje, ali tako? Samo da možete pratiti. Zaključujem raspravu i dajem sedmu točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno je usvojeno. Hvala vam lijepo. E, gospodine Živčić, to bi bilo to. Hvala vam lijepo. Točka broj 8. Stignete još i dalje. Točka broj 8. Razmatranje financijskog izvještaja DVD-a Slunj za razdoblje 1.1. do 30.6.2014. godine. Doviđenja. Ovdje su prisutni gospodin Mijo Močilac, predsjednik DVD-a Slunj, gospodin Koljevac. Vjerujem da gospodin Močilac, ukoliko bude potrebe za pojašnjenjima, će obrazložiti. Evo, otvaram za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem osmu točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno je usvojeno. Deveta točka dnevnog reda, razmatranje financijskog izvješća Gradskog društva Crvenog križa Slunj za razdoblje 1.1. do 30.6.2014. godine. Gospođa Puškarić, ravnateljica Crvenog križa Slunj, je također ovdje. Izvolite, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem devetu točku, razmatranje financijskog izvješća Gradskog društva Crvenog križa Slunj za prvih 6 mjeseci ove godine. Na glasanje, tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno usvojena deveta točka dnevnog reda. Dženja. Stigli smo i do desete točke. Razmatranje izvješća o pripajanju stambenog fonda d.o.o. komunalnom društvu Lipa d.o.o. te financijskog izvješća stambenog fonda za 2014. godinu. Direktorica Nikolina Pavlešić je ovdje. Izvolite.
Ja nju stalna djevojača. Oprosti, Nikolina. Dulje si bila Pavlašić nego Pavlović, ali tako? Je. Izvolite, otvaram raspravu. Gospodin Štefanac, izvolite. Ja bi ovako vezano za ovo izvješće što je navedeno u tijeku provođenja po završetka postupka pripajanja otkazano su tri ugovora o zakupu poslovnog prostora, a tim su smanjili planirane prihode za zakupnine komunalnom društvu. Da li imate vi razloge, jesu to odnosi na poslovne prostore koji su dole u braće Radić? Da li ljudi navode koji raskidaju ugovor zašto to rade i što se može učiniti po pitanju toga? Znači ovako, svi ti prostori dole su znači otkazan i danas je otkazan i poslovni prostor Štuka Prom. Znači sa 39. svi su otkazani, ovi prostori, znači bivše galerije Borova i Bogovića su otkazani, znači zbog gospodarske situacije i znači recesije u našoj državi, a poslovni prostor Štuka Prom je otkazan zbog preseljenja na vlastite prostore. Znači komunalno društvo Lipa Slunj je znači proceduri raspisivanje natječaja za prostore. Znači mi smo prema gradu poslali znači zadnji otkaz ugovora o zakupu Korduna, znači da nam grad odobri znači raspisivanje natječaja za te prostore. Mi smo znači komunalno društvo Lipa Slunj je već mailovima i telefonskim pozivom kontaktirala moguće znači tvrtke ili obrte koje bi bili zainteresirani za najam tih poslovnih prostora. Za sada nemamo nekih većih pitanja. Mi ćemo natječaj raspisati, znači čim dobijemo suglasnost od grada za raspisivanje natječaja za poslovni prostor Korduna u galeriji. Probat ćemo znači nuditi te poslovne prostore kao jednu cjelinu, možda znači neko je zainteresiran za veći prostor, pa ćemo vidjeti. Ali ono što mi za sada imamo, znači sve te komunikacije koja je bila jako je mala zainteresiranost ljudi, obrtnika, poduzeća za iznajmljivanje tih poslovnih prostora. Koliko sam cijenu kvadrata, jer pošto se to nudi? 40 kuna metar kvadratni za uslužne djelatnosti. Da li ima to veze sa nezainteresiranošću o kojoj vezi? Pa u današnjoj situaciji najvjerojatnije da ima. Pa se može utjecati cijenu? Meni grad znači napiše zaključak u kojem kaže koja je početna minimalna cijena zakupa toga poslovnog prostora. Ja sad ne znam dalje ko odlučuje, znači ko odlučuje minimalnu cijenu poslovnog prostora. Ja dobijem znači zaključak u kojem kaže da je namijenjen za uslužnu djelatnost i da je početna cijena zakupa 40 kuna po metru kvadratnim. I ja po tome postupam. Znači raspisujem natječaj u kojem stavljam, navodim te kriterije i odabere se ponuditelj. Hvala lijepo, ima li još pitanja? Ukoliko nema, zaključujem raspravu i dajem 10. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno, jednostavno 10. točka dnevnog reda. 11. točka, razmatranje financijskog izvješća o poslovanju tvrtke Komunalac d.o.o. za razdoblje 1.1. do 36.2014. Sa nama je direktor gospodin Dragan Pavlašić. To su pitanja. Izvolite, otvaram raspravu. Gospodin Barić. Evo kako sam neko direktno vezan za Komunalac preko tog nadzornog odbora, pa bih se samo htio na kratko uključiti i ukazati na neke bitne stvari u ovom samom financijskom izvješću. Znači, ja bih ukazao vjetnicima, prije svega javnosti, imamo tu ovako piše od Komunalca jedan dokument, kaže stanje potraživanja i obaveza 36.2014. godine. Stanje žiro računa 252.813 kuna i 69 lipa. Znači to je stanje. Sada tu ne navodim još potraživanja neka koja su nešto u sporu, nešto od gospodarstva, domaćinstva, potraživanja od komunalnog društva Lipa itd. A inače iskazana ostvarena dobit je 307.822 kune i 42 lipe. Evo, ja bi ovom prilikom pohvalio gospodina Pavlašića. I sam svjedok da je čovjek kroz sve ove godine bio toliko osporavan,
od strane dosta ljudi to u Slunju. Međutim, ovo je dokaz da čovjek može nositi ovo poduzeće i da je to dokazao samim rezultatom ovog poslovanja i konsolidacije poduzeća kao takvoga, znači sređivanjem potraživanja, isplatama plaće prvog ovog mjesecu i znači konsolidirao većinu problema koje su mučile komunalac u ovom prethodnom razdoblju, a opet da napomenem, najveća zasluga u tom svemu je razdvajanje samog poduzeća. Kako bi se, opet ponavljam, mogli, kako bi se komunalac prema zakonu o vodama i prema propisima koje su Hrvatske vode propisale, mogao uopće javiti na natječaje vodoopskrbe i odvodnje. Znači, to je bitno reći. To je neko napisao, to nije niti Dragan Pavlović izmislio, niti bivši gradonačelnik, niti nitko od nas. Znači, to su propisi koji stoje i mislim da je to najveći dobitak njegovog upravljanja u ovom razdoblju. Znači, sinoć na tom nadzornom odboru, jučer smo dobili informaciju da je u tijeku je izmjena uprave komunalca temeljem provedenog natječaja. Na tom natječaju je kao novi direktor komunalca odabran gospodin Dinko Puškarić. Ja sam izrazio mišljenje i na samom nadzornom odboru, a evo ponovit ću ga i ovdje danas, da sam dosta nezadovoljan takvim odabirom gradonačelnika i znači, komisije koja je provela ovaj natječaj. Zato jer, evo, moje osobno mišljenje je bez imalo uvrede, znam čovjeka i osobno, ali mislim da se pokazalo u tom nekom razdoblju jednog mučnog dijela razdoblja komunalca, protekloga, da to nije išlo i da jednostavno čovjek nema sposobnosti dovoljne za rukovođenje ovakve firme. Sad, u samom nekom obrazloženju zašto je izabran gospodin Puškarić umjesto gospodina Pavlišića je onako vrlo zgodno složeno da gospodin Pavlišić ima još jako malo do mirovine i da adekvatno tome on jednostavno nije dobar izbor. Iako je on vodio, ne znam, x poduzeća i rukovodio ovoga, iako je ima puno veća iskustva i mislim da je to jedna onako po meni negativna stvar mijenjati, znate kako se ono kaže, tim koji pobjeđuje. Znači, pogotovo u ovom jednom turbulentnom razdoblju, evo vidimo i sami ovih natječaja i ovom jednom dijelu gdje su potrebna znanja i vještine kojeg gospodin Pavlišić, bez obzira, opet ponavljam, toliko puta osporavan, ipak ima jedini komunalcu u toj tvrtci ima. Eto, moram reći da onako, mislim da nije to trebalo ići na to, pošto opet ponavljam, znamo da će se i onako tvrtka komunalac organizacijom pripojiti znači većoj tvrtci koja će biti osnovana na razini Karlovačke županije i bojim se da umjesto da komunalac postane jedan važan igrač na ovoj regiji koji će imati priliku opskrbljivati vodom i prostor općine Rakovica, općine Cetingrad, bojim se da ćemo ostati tamo negdje po strani. Eto, to je svemu. Osobno smatram da u komunalcu nemamo kvalitetnog rukovodećeg kadra. Jasno, da me razumijete, tamo imamo ljudi koji znaju svoj posao u okviru poslova, koji znaju da li to posao oko same tehničke provedbe poslova djelatnosti komunalca. Smatram, znači, u ovom dijelu rukovođenja mi trenutno nećemo imati kvalitetnu osobu koja bi trebala biti na čelu jedne takve vitalne tvrtke i od vitalnog interesa za grad Slunj. Hvala vam lijepo. Ima li još pitanja?
Ukoliko nema ni pitanja, niti komentara, zaključujem raspravu i dam 11. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno i usvojena 11. točka dnevnog reda. Hvala vam lijepo. Zaviđenja. 12. točka dnevnog reda, razmatranje izvješća o radu Razvojne agencije Karlovačke županije za razdoblje 1.1. do 30.6.2014. godine. U materijalima ste vidjeli potpis direktora gospodina Viktora Šegita, međutim on nije danas ovdje prisutan na sjednici gradskog vijeća, pa mu pritom ne možemo svakako ni postaviti pitanje, ali vjerujem da ste proučili i da možemo ovakvu, znači, izvješće dati na glasanje. Naprije toga svakako otvaram raspravu, ukoliko ima neku potrebu nešto reći, izvolite. Zaključujem raspravu i dajem 12. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Gospodine Kraljević, vi ste glasali? Jesam. Za, za. Za. Znači jednoglasno je usvojeno. Hvala vam lijepo. 13. točka dnevnog reda je odluka o prihvaćanju izvještaja o izvršenju proračuna grada Slunja za razdoblje 1.1. do 30.6.2014. godine. Prije nego što otvorimo raspravu i damo 13. točku dnevnog reda na glasanje, zamolila bih predsjednika odbora za proračun i financije, gospodina Mihajlovića, da iznese stav odbora. Odbor smatra da izvještaj o izvršenju proračuna grada Slunja za razdoblje 1.1.2014. godine treba prihvatiti. Hvala vam lijepo. Izvolite, otvaram raspravu. Ako nema pitanja, zaključujem raspravu i dajem 13. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Gospodin Bogović pustio trenutno, pa nije sudjelovao u glasanju. Međutim, jednoglasno usvojeno, znači 11 glasova za. Bez njega. Hvala lijepo. 14. točka dnevnog reda, odluka o izmjeni odluke o načinu organiziranja poslova čišćenja javnih prometnih površina u zimskim uvjetima. Pročelnica gospođa Jurašin Vuković je ovdje za sva dodatna pitanja i nejasnoće. Izvolite. Otvaram raspravu. Zaključujem da gospodine Mihajlović, izvolite. Ja bih pitao samo po ovoj odluci, nisam ni potpuno se pročitao, to će se provoditi natječaj za odabir. Da. I lani je isto proveden natječaj, jedino je bila razlika što je odluku o odabiru donio gradonačelnik, jer je to kao bio jedan testni model da vidimo na koji način bi se izorganiziralo. Sad, lani smo svjedoci da nije bilo previše paralina, tako da mi ne znamo sve one još negativne aspekte koji bi se mogli javiti u ovom modelu, ali se ipak pokazao dobar, jer je to bio način da su ova ruralna naselja, kako mi kažemo, sela ipak bila organizirana, obuhvaćena sa čišćenjem. Tako da je isti model, znači, kao i lani, s tim da je sad samo predviđen taj duži rok do 2017. kada ističe i ugovor za očišćenje po gradskom dijelu, po središnjem dijelu Slunja i prigradskim naseljima. Evo, to je. Ovo drugo bi sve bilo i naravno postupak bi se provodio kao što smo imali za odabir izvoditelja ovdje za centralni dio grada i ta prigradska naselja. Znači, nakon ove odluke vijeća, gradonačelnik donosi odluku o raspisivanju natječaja, raspisuje se natječaj, prikupljaju se ponude, povjerenstvo ih razmatra i na kraju opet upućuje gradskom vijeću najpovoljniju ponudu koga izabrati za čišćenje, znači po jednom izvoditelju za svaku zonu. Tako je.
tako je predviđeno. Hvala lijepo. Ima li još pitanja? Ako nema, zaključujem raspravu i dajem 14. točku odluku o izmjeni odluke o načinu organiziranja i poslova čišćenja javnih prometnih površina u zimskim uvjetima na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno usvojeno, odnosno za. 15. točka dnevnog reda je odluka o usvajanju plana gospodarenja otpadom grada Slunja za razdoblje od 2014. do 2020. godine. Odluka se nalazi u prilogu, znači, odnosno plan gospodarenja otpadom, se nalazi u materijalima. Vjerujem da ste imali dovoljno vremena proučiti. Ukoliko imate pitanja, također gospodin Dašin Mislić će vam dati odgovor. Izvolite, otvaram raspravu. Ako nema pitanja, zaključujem raspravu i dajem 15. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno usvojena. Usvojena 15. točka dnevnog reda. 16. točka dnevnog reda je odluka o prodaji dijela stanova u vlasništvu grada. Izvolite, otvaram raspravu. U ime kluba vijećnika kandidacijske liste zahtijevam stanku, ako je moguće, 10 minuta. Može. Stanka od 10 minuta, 14.20 na svoj sjednici. Evo, nakon stanke 10-minutne predlažem da nastavimo dalje. Molim vas. Nakon stanke predlažem da nastavimo dalje sa sjednicom. Došli smo do 16. točke dnevnog reda. Odluka o prodaji dijela stanova u vlasništvu grada. Otvaram raspravu. Gospodin Barić. Evo pregledom ovih materijala o prodaji stanova, ja bih molio samo a neko objašnjenje, znači dobili smo tu nekva sanca od zainteresiranih stranaka za kupnju ovih stanova koji su sad temelj prodaje, znači najmoprimaca koji su zainteresirani. A zanimljamo samo, znači, tu te stranke traže nekakav dodatni popust i to, mislim da oba dva slučaja su decidirano čak izjavili koji bi to trebao biti popust. Mene zanima da postoji neko kriterij ili nešto, neko uniformno rješenje, kako bi to mogli nazvati uopće, da, prema kojim bi mi mogli postupiti, jel, znači, ovdje ispada, znači da ovo su pojedinačno se ide, traži se popusti. Znači, da li postoji neki kriterij prema kojem bi se uopće takva odluka mogla donesti? Nešto utemeljeno ili nešto da li neko cenzus, da li kriteriji, evo, ja bih molio ako može gradonačelnik ili gospođa Kovačević da mi odgovori. Hvala lijepo. Prepuštate meni. Ono što je unificirano i uobičajeno kod prodaje gradskih stanova, to sada stoji u prijedlogu. Zato ovi zahtjevi jesu stavljeni kao zahtjevi koje smo mi primili od zainteresiranih i potencijalnih kupaca, a koji nisu ugrađeni u odluku. Znači, smatrali smo da, s obzirom da je u nekoliko navrata već bilo do sada prodaja stanova, ti popusti koji su odluci utvrđeni su primjenjivani u svim dosadašnjim prodajima i smatrali smo da ne bi bilo korektno prema dosadašnjim kupcima da sad uvodimo neke nove kriterije, odobravamo nove popuste koji prije nisu bili odobreni, o nekima je bilo čak i raspravljeno. Ali konačno odluku o uvjetima prodaje donosi gradsko vijeće, zato su ti zahtjevi stavljeni pred vas. Da, evo pa
Ja bi sukladno s tome evo, predložio da možda ovaj, se unutar znači, grada, da gradske službe koje skrbe o ovom pitanju, da možda donesemo neki unificirani, ajmo reći neki prijedlog ili idejno neko rješenje u vezi ovakvih situacija. Jer mislim dolazimo u situaciju da ovaj, pojedinačno čak se licitiraju ovaj, popusti, pa nekako mi je to, ovaj, bojim se ako sad mi tu nešto izglasamo, da će upravo to biti nepravno prema nekom drugome. Ja sam osobno za podršku ovaj, branitelja u svakom mogućem pogledu, pogotovo ovoga, kad se radi o ovakvim prvim nekretninama, branitelja koje zbog ovih onih razloga nisu neka svoja prava ostvarili ovaj, putem države, ali evo ovaj, dolazim u situaciju da neće imati nekakav, kako da kažem, opet taj neki uniformni model prema kojem bi mogli ovaj, reći nešto što ide, nešto ne ide, pa evo, ja bih ovoga predložio odgodu ove točke za idući put. Znači, uz ako je moguće da se pripremi nekakav model koji će biti primjenjiv na sve. Znači, imamo nekakav, znači, prijedlog nekako, da ide neko prijedlog, ok, da li su to branitelji, da li su to zaposlenici gradske uprave, da li, znači, kome daje, ako se daje popust, kome se daje popust, koji su kriteriji i koliki je taj popust, ovoga, da li će biti u nekih više modela, znači, samim ovom što imamo i samim ovim, evo, dobili smo sad ovaj materijal u oči same sjednice, ja znam da gradsko vijeće ima odgovornost ovaj, za ovakve stvari, ali događa se malo prebacivanje odgovornosti sa strane gradonačelnika na gradske vijećnike oko ovih, ja bih rekao, osjetljivog pitanja. Gradskih stanova će biti, vjerojatno, grad je u vlasništvu još stanova, vjerojatno će biti još na prodaju. Bojim se da ne dođemo u neku poziciju da nešto nećemo moći ispoštovati, a na temelju slučajeva jel ovakvih će i drugi ljudi tražiti neka prava, neke ustupke. Ja bih samo volio, znači, predlažem odgodu ove točke uz pripremu nekakvog kriterija. Znači... Ali kriteriji su sadržani već u ovoj odluci. Ne znam u kom smislu mislite da bismo sada trebali pripremiti nekakav unificirani obrazac. To što sada pred vama stoji je unificirani obrazac uvjeta pod kojima se prodaju gradski stanovi. Bilo je situacija i do sada, ne u trenutku donošenja odluke, nego u trenutku kada su razmatrane ponude i donošenje odluke o prihvaćanju ponuda za prodaju stanova, u biti konačno odluku opet donosi gradsko vijeće, jer su to iznosi koji prelaze one iznose koje je samostalno ovlašteno odlučivati gradonačelnik. Tada smo imali situacije da su kupci stanova prilikom podnošenja ponude tražili priznavanje određenih dodatnih popusta, što je onda, o čemu je onda podnijelo gradsko vijeće, da li te zahtjeve prihvatiti ili ne. Jer mislim da je u ovom trenutku teško nama predvidjeti uopće sa kojim bi sve idejama ljudi, odnosno potencijalni kupci se mogli pojaviti i u budućnosti. Zato vam kažem, ovo je unificirani obrazac po kojem su do sada prodavani svi stanovi i definirani su popusti koji su se odnosili na sve dosadašnje prodaje. Ja ne vidim što bismo tu još mogli dodati. Da, ne znam. Ili da se možda ide u prijedlog izmjene ovaj, tog obrazca, da onda taj obrazac, da se ne idemo ovako sa pojedinačnim slučajima koje apendiramo tom unificiranom obrazcu. Ovaj, ne znam, nekako mi je to ne djeluje pravilno na kraju krajeva. Ne djeluje mi na kraju krajeva pravilno prema, znači, slučajima koji su se dogodili i koji će se vjerojatno još događati prilikom prodaja ovaj stanova. Ne znam, da li je to, da li da se ide sa stavkom nekom da se za branitelje odobrava određeni popust, koliki uopće taj popust je, odnosno ako se je uopće odobrava ikakav popust, koliko taj popust može maksimalno iznositi. Znači, ovaj, nekako mi je ovo, i pogotovo smo dobili ovo sad još ovaj, ovaj od zainteresirane stranke koja je, znači, službenik trenutno ovaj, grada Slunja, znači u ovom dijelu sad mi nije jasno ovaj, na kraju ovaj, razumijete koga bi ovoga,
da imamo neki jednostavno unificirani postupak. Evo, jednostavno, jel doći nam, ne znam, za zainteresirana stranka koja radi u Hrvatskoj vojsci, pa će nam ovoga opet će predložiti, pa će nam doći neko ko radi, ne znam, evo, u šumariji, pa će, razumijete, smatram da moramo ići opet, možda kao onda dodatnom unificiranom modelu. Ok, neka se izmeni postojeći, ali neka se ugradi nekako minimum. Da li će u tom modelu biti ugrađen, ako idemo na popuste, znači ako gradsko vijeće je odlučilo u pojedinačnim slučajima da ide na neki popust, ajmo bar to ugraditi u ovaj model obrasca, znači odobrava se popust prema određenom kriteriju. Znači mi nemamo čak ni to, događalo se da ovo je... Da. Kriteriji. Ne znam, ja uglavnom predlažem da se to, da se to odgodi u budućoj sjednici. Ovdje je sve dogovoreno i već manje više svi stanovi koji su do sada prodani su po ovom načinu. Znači, popusti su ovdje određeni. Ako sad jednom udovoljimo, javit će se oni koji su prije ostvarili prava i u buduće ćemo imati takvih, oni će svi tražiti svoja prava branitelja i šta ja znam. Mi nismo u mogućnosti grad kao grad da to sada prihvaća pojedinačno. Znači ovdje je unificiran način 5%, 10%, 5%, znači to je 20% mogućnost da jednu stranu koja rješava svoj prvi put stambeni prostor, da ako ima troje više djece i za uplatu u gotovu odmah. Znači, ali to je vredilo i do sada i to je već, način prodaje stanova dugi niz godina. Znači nije prvi puta. Popusti su tu. Mi sad udovoljimo, i ovdje, ne znam ko se javio, Jelena Štefanac, tam se javila Marina, i sad će se javiti Bosne Marina drugi i mi ćemo jednostavno to morati prihvaćati zato što mi, što smo jednom udovoljili. Da, ovo mi je to za sve isto. Da, ja se slažem, upravo pričamo o istoj stvari, možda, ja sam možda bio, nisam, ja nisam pročitao, nisam uopće ni znao da, znači, postoji ugrađeni popusti. Popusti imaš 5%, gotovo 10%, ima troje više djece. Da, pričamo isto o problematici, znači problematika zna se koja, jel? Ovo je uhodano i ovo je već način koji je donesen ranije, prihvatili zadnje vijeće, odnosno vijeće kod gradonačelnika Rendulića i svaki puta i za sada mi se slažemo da bude ovako. I nećemo imati problema ni sa onima koji će budući kupovati, ni onima koji će uzati. Gospođa Marina Matusina, ona je ostvarila svoje određena prava sa bodovima kao branitelj da uopće dobije taj stan, da dobije da uđe u taj stan. Znači tu je ostvarila određena prava. E sad kažem da ako idete na nešto drugo, to onda morate voditi računa da će se tu pojaviti više problema nego sad sa ovim. Ja sam vidio da gospodin Bašić nije u stvari, on nije možda pročitao to, proučio do kraja, tu apsolutno sve piše. 5%, za što je 10%, za što? Možda nisi shvatio, nisi znao da je tu, to sam ti htio samo pomoći. Ako sve piše, zašto je onda došlo do gradskog vijeća? Pa ljudi smatraju možda da će ipak oni, da ćemo mi se smilovati nekom pojedinačno i dati neki dodatni popust. Znači, to ne znači, ako je neko stavio zahtjev na gradsko vijeće, da će to biti prihvaćeno. Mi možemo sad govoriti za određenu osobu da ćemo glasiti, da ćemo prihvatiti njegovu zamolbu. Ako to ne prihvatimo, ostaje ovako kako je do sada uvijek bilo. Znači jedno kako bi sad recimo pojedinačno rješavali jedan po jedan slučaj, onda bi to bilo tako. A bilo kad bi ovo mijenjali, onda bi to bilo nepravedno prema drugima ili do sad koji su je kupovali stanove. Gospodine Štefanac, vi ste htjeli? Ja se javio kad je gospodin Marić završio, niste da nastoje. Pitanje je bilo isto, gospođa Kovačević je rekla za sadašnje iskustvo, ako su svi ovako stanovi prodani, kad značajnik je to potvrdio, prijašnje vijeće prošlo, ne znam, stotinjak stanova, koliko je već prodano, ostalom ovdje jesu postupci popusta, a cijena, mislim da je nekih 300 eura cirka, 2100, 200-300 kuna, po stanu da je to ispod svih cijena u Hrvatskoj. Tako da popusti su, jednostavno moje mišljenje je da s ovim su dosta dobre i napravljene. Hvala lijepo. Hvala, ja se javio isto gledam te cijene, ja mislim da ne znam kolika je trenutno tržna cijena u svom. Misli da je to procjena vještaka, da su to cijene? Sam malo. Ne znam. Postavili ste, gospođo Kovačević. Da, koje, da. Jesu procjene vještaka ili nisu?
Naravno da su procjene vještaka. Svi stanovi su gradski procijenjeni od strane ovlaštenog sudskog vještaka. Jel imaju svi stanovi energetsku učinkovitost? Imaju certifikate? Stanovi koji sada trenutno idu u prodaju, za njih je izrađen energetski znači po toj procjeni vještaka stanovi zaslužuju tako, to spomeni, ipak niske cijene. Relativno, ne niske. Po 300 eura cijena ipak u jednom urbanom, da, to je dosta nisko. Gledajte. Bez obzira na ponudu i potražnju, shvaćam i to, da, ali to je niska cijena po mome. Što se toga tiče. A drugo, ovo posebno što se traži netko, pa evo na primjer, ja isto mislim sa ovim da se prebaci odgovornost na gradsko vijeće. To bi trebao, ako je netko djelatnik grada, službenik 30 i nešto godina, hoće kupiti stan, ako mu je to prvi stan ili nešto, po mome treba primijeniti ove kriterije koji su ovdje navedeni, 5-10% i ostalo, a ovo drugo, ako hoće, to može grad, ali odlukom gradonačelnika. Isto ako se radi o branitelju nešto, može ministarstvo sufinancirati kupovinu stana. Po mome opet to se prebacuje na gradsko vijeće da ono odobri tako da. Ne prebacuje se na gradsko vijeće zato što gradsko vijeće donosi odluku o uvjetima pod kojima će se provoditi prodaja. Ukoliko vi sada kažete da su to kriteriji koji znači ovi kriteriji koji su sadržani u točci 2 i da će se oni primjenjivati na sve buduće odluke, odnosno na sve buduće prodaje stanova, onda mi ovakve zahtjeve više nećemo niti stavljati na gradsko vijeće. Sve dok je ovo gradsko vijeće ovakvog saziva kakav je. Odluku o prodaji stanova je svaki puta pojedinačno donosilo gradsko vijeće, svaki puta su se utvrđivali sve ove točke koje su ovdje sadržane. U ovoj točci 2 su sadržani kriteriji koji smo do sada uvijek primjenjivali. Ali s obzirom da se svaki puta kad se ide u prodaju stanova donosi odluka o prodaji stanova i o kriterijima za prodaju stanova, zato smo onda i ove zahtjeve koji do sada nisu bili akceptirani, odnosno nisu bili odobreni kao posebni postupci, posebni popusti stavili na ovo gradsko vijeće, da gradsko vijeće zna da je netko traži još nekakav popust, da to ne bude odluka gradonačelnika ili odluka službe. Ono što je u prijedlogu odluke, to je ono što se predlaže, ali gradsko vijeće mora znati da je još nešto drugo traženo. Gospodin Požega se javio. Da, pričamo o cijenama. Ovo je najmanja moguća cijena, znači ponuditi, to će se otvarati, to je početna cijena, to su zatvorene ponude i zavisi koliko ko ponudi. Moguće će ta cijena biti znatno veća od ove, tako da ne možemo vidjeti to sad. Da, to je početna cijena, može se javiti bilo tko. Mi imamo najmoprimce u stanovima, oni imaju pravo prvokupa, međutim i treći sa strane, bilo tko se može javiti i podnijeti ponudu. Ako je njegova ponuda povoljnija, onda najmopravac ima prvenstvo utoliko što ga se obavještava o toj najviše ponuđenoj cijeni i daje mu se mogućnost da prihvati tu najvišu ponuđenu cijenu. Opet, zašto se mora ići sa takvom niskom cijenom? Gospodin Mihajlović, istina je da su ove procjene datirane od prije 5-6 godina, procjene stanova. Pitanje je sada koja bi bila tržišna vrijednost stanova s obzirom na stanje na tržištu. I s obzirom na to kakva je ponuda i potražnja. Ali imaju neke relevantne agencije ili nešto, ili jednostavno ako se ide, mislim, taj način da se i pogoduje tim najmoprimcima, ipak, znači, to je rješavanje njihovog stambenog problema prvi put i to je jedan način pogodovanja s tim, istovremeno grad dobiva novac, sve je to u redu, ali mislim, sve trebalo naglasiti i objasniti, tako da bude malo jasnije, jer ipak je to, da,
rijetko ćete dobiti oko 200-300 eura, ima stanova od 300 pa ne znam, 350, 250 do 350 eura po kvadratu, bez obzira na sve certifikate. Gledajte, činjenica što stan ima certifikat ne znači da je on u nekom visokom energetskom razredu. Jasno, to znamo, znači da on ima certifikat. Ima više razreda, ima 6 razreda. Vi morate znati da su to sve gradski stanovi koji su useljeni u stanju u kojem su zatečeni. Grad u niti jedan stan, osim evo sad konkretno, u dva stana je u međuvremenu grad ulagao. Jedan od tih stanova je sada konkretno u prodaji i on je sa najvišom utvrđenom početnom cijenom. Znači svi ostali stanovi su stanovi kakvi su zatečeni nakon Domovinskog rata, nekakvih većih i značajnih ulaganja u te stanove nije bilo. Samo ljudi su ulagali. Jesu. Mogu živjeti, jasno. Točno. Ali, tako da se ja ne bi složila s vama da su to nekakve preniske cijene, ostalom kažeš danas je stanje na tržištu tako da je pitanje što bi bila tržišna cijena. Hvala lijepo. Gospodin Barić, izvolite. Ja sam iznio svoje mišljenje. Hvala lijepo, gospodin Mihajlović. A gospodin Barić? Pa evo, na temelju ovih kriterija tu već postojećih, koji jesu ugrađeni, ja nisam, evo priznam, nisam uspio do kraja ovo pročitati, pa nisam to ni vidio ovoga, pa i na temelju iznešenog stajališta gradonačelnika o ovom pitanju, ja bih povukao prijedlog za odgodu ove točke. Rasprava i dalje traje. Može pitanje jedne tehničke naravi, čisto izglasavanje. Znači, mi da bismo dali te stanove na prodaju, mi moramo izglasati odluku o prodaju, jel tako? U skladu s tim, u sklopu toga dobili smo ta dva zahtjeva. Ukoliko mi izglasamo odluku o prodaji tih dijela stanova u vlasništvu grada, znači li ti da mi automatski prihvaćamo zamolbe? Ne, te zahtjevi nisu sastavni dio odluke. Dobro. Znači vi prihvaćate odluku ovakvu kakva je sada u prijedlogu. Ako bismo neki od tih zahtjeva usvojili, onda bi se oni trebali ugraditi u odluku, trebalo bi se definirati u kojoj točci se nešto dopunjuje. Hvala. Ima li još pitanja? Ukoliko nema, možemo dati da 16. točku odluku o prodaji dijela stanova u vlasništvu grada na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno donešena odluka o prodaji dijela stanova u vlasništvu grada. Hvala vam lijepo. 17. točka odluka o izmjeni programa javnih potreba u sportu grada Slunja za 2014. godinu. U materijalima vam je navedeno. Gospođa Dragoslava Cintić kao voditeljica odsjeka je prisutna. Da, službeno je odsutna, pa ima li potrebe možda za pojašnjenjem ili je ovo što je navedeno u materijalima dovoljno? Ako nema nikakvih pitanja, ni komentara, dajem onda 17. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno usvojeno 17. točka dnevnog reda. 18. točka dnevnog reda je rješenje o razrješenju i imenovanju člana odbora za izbor i imenovanje. Otvaram raspravu. Ja bi samo pripomenula da mislim da zamjena za gospodišnu Katić nije predložena, znači trebali biste utvrditi ko je zamjena. A predlaže gradonačelnik. Ja sam mislio da bi to bio i zamjen koji je došao na njega. Nije. Da to bude gospodin Požega. Gospodin Ivan Požega. Znači, ovime bismo glasali o razrješenju, znači Marine Katić kao dužnosnice člana odbora za izbor i imenovanje, te bi se gospodin Ivan Požega imenovao za člana odbora za izbor i imenovanje. Tko je za ovakvo rješenje? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno. I posljednja točka današnjeg dnevnog reda je različito, izvolite imate što za dodati.
gospodin Štefanac. Imam da dodam sljedeće, a to je da je naša glumačka grupa Babe osvojila nagradu, ne znam koliko god da je to poznato u javnosti, ali dobro je da se to spomene, da se oni bave tim amaterski, a osvojili su nagradu u Bjelovaru na susretu društva amatera. Mislim da su dobili za najbolju odigranu žensku ulogu nagradu. Mislim, što je, oni su svi muškarci, dobili su nagradu za najbolju žensku ulogu. Na to. Ne žena, ali... Pa ima, ali oni su dobili, mislim da je dobili neki naš glumac. Hvala lijepo. Ima li još komentara, pitanja? Ukoliko nema, zaključujem današnju 14. sjednicu. Hvala vam lijepo.